Članovi Gorske službe spašavanja iz Jajca pronašli su danas još jedno tijelo na kupalištu Brana u Jajcu. Pretpostavlja se da je riječ o mladiću AK u 20. godinama koji se sinoć utopio, pišu federalni mediji. Juči su na ovom kupalištu ronioci iz Škotske u tom području pronašli tijelo muškarca. Riječ je o EČ iz Donjeg Vakufa, a njegovo tijelo je pronađeno na dnu plive na dubini od 4 metra. Safet Karadžić, predsjednik Gorske službe spašavanja iz Jajca, izjavio je da su pronašli i drugo tijelo i predali policiji. Naveo je da je riječ o mladiću koji je sestrić EČ. Nije poznato kako je došlo do utapanja, a Karadžić je iznio pretpostavke navodeći da istraga još nije završena. Jedan se utapao, drugi mu pokušao pomoći i povukli jedan drugog. Mlađi je bio lošiji plivač, takvu informaciju imam. To je samo pretpostavka, istakao je Karadžić.